Ovo je razlog zašto imaš bol u koljenu dok izvodiš čučanj. Ljudi često dolaze kod mene zbog boli u koljenu jer misle da im je čučanj taj koji im je pogoršao cijelu bol ili im je doktor rekao da je čučanj kriv zbog toga što imaju bol u koljenu. To je možda i najgore što ste čuli zapravo. Znači, želiš mi reći da ne smijem sjediti ispod 90 stupnjeva, da ne smijem čitati, da ne smijem ići na WC? Ja smatram da su takve informacije štetne i da dugoročno neće voditi do ničega, nego do samog straha od pokreta. Dugoročno izbjegavanje pokreta u koljenima će te zapravo dovesti do toga da te još više boli. Zato je cilj rehabilitacije da ponovno počneš izvoditi te pokrete, ali pod sigurnim uvjetima. Jedna od najčešćih stvari koje vidim prilikom pregleda je to da kad ljudi idu u čučanj, da im se rotira koljeno prema unutra, to jest da izgube podlogu sa stopalom. Dakle, koljeno ide u valgus. I tu onda zna biti dosta problema jer nejednako raspoređuju težinu svog tijela na koljeno. Pa onda ću ti pokazati što možeš raditi ako je to i kod tebe slučaj. Prije svega želim da napraviš jedan test. Podigni jednu nogu u zrak i pokušaj zadržati ravnotežu. Ukoliko ti kuk padne prema dolje, znači da vrlo vjerojatno imaš slabost kukova. Kada me gledaš sa ove zadnje strane, to izgleda ovako. Linija pojasa kad stanem na jednu nogu će pasti prema dolje. Ukoliko je to slučaj, to nam je znak da je gluteus medius slab i da ga možemo sa vježbama jačati, što će kroz vrijeme vrlo vjerojatno skinuti opterećenje sa samog koljena. Stavit ću elastičnu traku iznad koljena i jedno stopalo ću staviti na zid. Dakle, puno stopalo mi na zidu. I odavdje ću pritisnuti ovu stopalo u pod i zarotirati koljeno što više mogu prema van. I tu poziciju ću cijelo vrijeme držati. I sa suprotnom nogom ću početi raditi školjku. Automatski ćete osjetiti gluteus da radi, što je i cilj ove vježbe. Otvaram nogu van i vraćam prema unutra, dok je ova noga cijelo vrijeme stajna i cijelo vrijeme držim koljeno što više mogu prema van. Prilikom izvođenja pazite da se koljeno ne zarotira prema unutra. Napravite nekakvih 10 do 12 ponavljanja po 2 serije i nakon što to napravite, pokušajte opet testirati čučanj i vidjeti da li se bol u koljenu popravila. Pretpostavljam da će mnogima od vas ovo biti dobar početni korak u rješavanju boli u koljenu. Ako želite naučiti više o tome kako si pomoći, možete se prijaviti na moj mentorship program. Link se nalazi u opisu mog profila.